Nakon uobičajenog aktualnog sata na kojem je desetak županijskih vijećnika iskoristilo svoje pravo postavljanja pitanja varaždinskom županu i njegovim suradnicima, sjednica Županijske skupštine Varaždinske županije započela je oproštajem i zahvalom na suradnji zamjenika župana Tomislava Paljaka, koji od sutra preuzima dužnost državnog tajnika u Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Biću spreman, naravno, postići ono što se od mene traži i biti u toj politici koju zastupam, a koju zastupa i moja stranka, realan i napraviti ono što se, kao što smo i ovdje čuli, može u okvirima u kojima se može, vodeći se ovim dobrim šlagvortom koji je rekao šef, da nakon toga nečega opet budem netko, ako je ikako moguće. Vama hvala na suradnji, hvala na konstruktivnim, mnogim konstruktivnim prijedlozima i mnogim zaključcima kojima ste nas obasipali ove 3,5 godine. Što se rezultata tiče, reći ću samo da odlazim izuzetno ponosan i tu ne trebam ništa više osim brojki koji ostaju iza nas dodati. Nakon toga župan Čačić podnio izvješće o radu za prvo polugodište ove godine, koje je prihvaćeno većinom glasova. Na dnevnom redu su bili izvršenje županijskog proračuna za prvu polovicu ove godine, te treći ovogodišnji rebalans proračuna, koji su prihvaćeni većinom glasova. Moram reći da mi u ovoj županiji relativno uspješno i držimo pod kontrolom proračun u cjelini. Prihodi i primici su na 42,4% na pol godine, ne, od polugodišnjeg plana. Izvorni dio je ostvaren sa 23% manje, dakle ozbiljno smanjenje, ali obzirom da smo imali ozbiljno povećanje na drugim izvorima, onda nam na kraju smo ostvarili i višak prihoda. Dakle, ne samo da nismo u minusu, nego smo u suficitu, ne, što je dobra vijest. Ono što je još važnije u toj cijeloj priči je rebalans koji govori o tome kako ćemo završiti godinu. Mi ćemo završiti godinu sa smanjenjem od svega 6,5 milijuna, dakle 2,3%. Imali smo, ako se sjećate, naznaka da bi se mogli kretati između 7 i 8%. A evo, 2,3, dakle bolje smo se udali nego što smo se nadali, ne? Dakle, relativno pristojno smo se izvukli iz ove krize. Županijski vijećnici jednoglasno su prihvatili prijedlog odluke o projektu izgradnje spomen obilježja poginulim i nestalim policajcima Policijske uprave Varaždinske u Domovinskom ratu. Taj projekt je od interesa Varaždinske županije jer se ostvaruju njezini strateški ciljevi senzibilizacije javnosti u promicanju vrijednosti i digniteta Domovinskog rata na području Varaždinske županije. Domu za starije i nemoćne osobe Varaždin dana je suglasnost za dodatno kreditno zaduživanje putem dugoročnog kredita u ukupnom iznosu do 2 milijuna kuna u svrhu financiranja van troškovničkih radova realizacije investicija energetske obnove zgrade doma. Kreditno zaduženje odobreno je Županijskoj upravi za ceste u iznosu od 15 milijuna kuna u svrhu financiranja ulaganja u održavanje županijskih i lokalnih cesta na području Varaždinske županije.